Sve, evo, nalazimo se na Maškare sa tetama i sa patujcima. Da vidimo gdje su patujci. Evo, patujke. Onda ovdje dolaze nebolići doktori. Evo ga. Nebolići. A vi ste šta? Što ste vi? Mačke i miševi. Mačke i miševi, okej. Okay. Mačke i miševi. Ovo je vođa ceremonije. Ideš online, streaming, a ko ste vi? Gnote! Nego šta glumite? Note! Kako? Note! Glazbene note, pa mi ćemo nešto zapjevati ovdje, jel' tako? Note, ajde vas čujemo, kako svirate? Ajde! Tete, jel' vi znate? Da, sad ćemo. A, ima i muzike, to ide glazba u živo. Ajde da čujemo note kako pjevaju. Ja ću biti kraljica, a ja nije svoj. Ja ću biti prava dama, a ja kao boj. Ja ću biti dobra bila, a ja čarobnja. Pa bravo, pjesa zove Maškare, evo ljudi, pjevajte i plešite uvijek, počnite dan sa veseljem.